Roditelji su također žrtve takvog naopakog obrazovanja. Oni su žrtve i oni ne znaju kako drukčije. Oni najiskrenije misle da će pomoći djeci ako ih tako usmjere. Kakav moral, kakve bajke. Ali treba vidjeti, kažem, rezultate drugih škola i drugčijih prilaza, kako ta djeca ne samo da su odlični u uspjehu, nego su sretni, zadovoljniji sa sobom. I samo takvi prilazi svijetu, životu, mogu nešto preokrenuti. Mogu izvući ova kola iz blata.